Dragi prijatelji, s ovim sjajnim uređajem, glodavci, zmije i ptice u krugu od 100 metara klonit će se sami. Moje dvorište je nekad bilo kaotično, životinje su kopale rupe posvuda, štakori su divljali, čak su se i zmije pojavljivale. Ali kao što vidite, sada su sve nestale. Nije otrov niti zamka. Koristi visokofrekventne zvučne valove. Uznemirava živčani sustav životinja, čineći ih neugodnima pa instinktivno odlaze. Najvažnije je da je potpuno siguran za ljude i kućne ljubimce. Također ima ugrađeno LED noćno svjetlo. Mali i prijenosan. Nije potreban alat, samo ga zabodite u zemlju. Na solarni pogon s IP65 vodootpornošću i zaštitom od vlage čuva vaše dvorište. 24/7 ako vam se travnjak stalno uništava, ovaj proizvod svakako vrijedi isprobati. Dolazi ljeto, vrhunsko vrijeme za kukce i štetočine. Iskoristite promociju s 50% popusta i kliknite na donju poveznicu kako biste ga donijeli kući.